Zamolit ćemo gospodina Hajrudina Balića, vjeroučitelja i predsjednika Udruženja vjeroučitelja u Srbiji, da nam se također obrati. Auzu billahi mineşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Uvaženi predsjedniče Izetbegoviću, uvaženi i poštovani reis ulema profesore doktore Mustafa Efendija Ceriću, uvaženi predsjedniče Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti akademiče Muhiću, uvaženi predsjedniče Sabora profesore Softiću, uvažena braćo i sestre, assalamu alaikum i dobar dan. Kao što ste čuli, dolazim iz Sandžaka, iz Srbije i donosim selame od naše i vaše braće iz Republike Srbije, od našeg uvaženog muftije Efendije Zukorlića, od vaše braće i kolega vjeroučitelja. U Srbiji je vjeronauka relativno mlad predmet, samo je 10 godina od početka implementacije u školski sistem Republike Srbije. Ali, iako mlad predmet, islamska vjeronauka je, kao što je to slučaj i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, jedan od najznačajnijih predmeta za Bošnjake, muslimane na tim prostorima i slobodno mogu reći historijski je uticaj i značaj vjeroučitelja i vjeronauke u tim školama. Muslimani u Srbiji suočavaju se sa teškim iskušenjima, sa raznim pritiscima, pokušajem diskriminacije, zapostavljanja. Taj vid pritisaka na muslimane ogleda se u školskom sistemu na drastične vidove i načine. Iako to izgleda brutalno i drastično, ali islamska zajednica je jedini garant opstanka muslimana na prostorima Srbije i Sandžaka, Vojvodine, Preševske doline, zato što je ona stala u odbrani istinskih vjerskih vrijednosti pripadnika islama na tim prostorima. U Republici Srbiji islamska vjeronauka je implementirana na vrlo efikasan način. Iako islamska zajednica je u početku raspolagala sa ograničenim resursima, kapacitetom, naši vjeroučitelji, obrazovni sistem vjersko-prosvetne službe Mešihata islamske zajednice u Srbiji, zahvaljujući punoj podršci vjersko-prosvetne službe Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, uspjele da od predmeta vjeronauka u obrazovnom sistemu Republike Srbije napravi najuspješniju vjeronauku i da je procenat onih koji su se opredijelili, tamo je vjeronauka izborni predmet, kod pripadnika islama preko 95%. Postojale su mnoge bojazni da li će ulazak hodža, kako se tamo popularno kaže, vjerujem i ovdje, u prosvetni sistem izazvati mnoge negativne refleksije. Ali vjerujte, ulazak hodža, vjeroučitelja, vaših kolega u prosvetni sistem pokazao je da su oni na najbolji način doprinijeli multikulturalnosti,
da upravo suprotan efekat od onoga kojim su nas plašili da će izazvati netrpeljivost, mržnju među pripadnicima različitih vjerskih zajednica, ulazak islamske vjeronauke u škole je doprineo boljem razumijevanju drugih. Vjerujem da je takva situacija i ovdje. I suviše je bilo lijepo i pozitivno da režim u Srbiji sve to podnese i da to glatko prođe. Počeli su pritisci i mi danas kao vjeroučitelji u Srbiji, vjerujte, trpimo ogromne pritiske. Od 130 članova ili vjeroučitelja koji predaju u Sandžaku, Vojvodini, u Preševskoj dolini na prostoru Beograda, preko pola njih je isključena bez ikakvog razloga, argumenta i na njihova mjesta su doveli nestručna lica koja predaju vjeronauku na nekvalitetan kadar način. I ovaj kongres je možda i prilika da se ovo pitanje aktualizira. Vjerujem da i vi se ovdje suočavate i čujemo to sa iskušenjima, ne bih da vas previše time opterećujem, ali mislim i pridružujem se čestitkama da je ovaj kongres historijski značajan, da ovaj kongres treba da ponudi neka nova rješenja, da osvijetli nove vidike, da uputi smjernice i izađe sa jasnim zaključcima kako bi se stalo u odbrani islamske vjeronauke kako na prostoru Bosne i Hercegovine, tako i na prostoru cijelog rijaseta, a Sandžak i Srbija je pod rijasetom islamske zajednice u Sarajevu. Zahvaljujem se na pažnji i zahvaljujem se na pozivu da učestvujemo na ovom kongresu. Assalamu alaikum.